Zdravo i dobrodošli ponovo u večernju SEO školu koja je po redu 18. Je čas. <klično> Tako da danas nastavljamo gdje smo juče stali. Juče je bilo jedno interesantno pitanje. Naime, moram sad preći onaj drugi prozor, jel? Hajde da ugasimo, ovo, sad ćemo otvoriti našu večernju školicu. Evo je ovdje. I tu imamo Google Search konzolu, uđemo u nju. I ovdje imamo naš, naš guma glavu čuva koji smo morali verificirati. Jel? Vidimo da još onaj nije procesirao sve podatke, ali kad smo nju radili, bilo je, bio je onaj korak, a možda da baš se vratim, ovaj korak gdje kažemo, ok, ja želim uh, svoj sajt, ovdje ukucamo šta nam treba i sljedeće, ajde da uradimo to za neki sajt verzije da ga nazovemo FHTTPS, šta ja znam, se newseo.ba, nije što bitno koje jer neću ništa raditi, dalje i sad će nam onaj, e, dadne nam ovaj fajl. Mi downloadujemo taj fajl, evo ga, downloadovo se dole. I sad sam ja začas to prebacio na FTP, a mnogi od vas su tu zaribali, onaj ne znaju e, šta sam na ja tu zapravo pokliko, o čemu se tu radi. E, dakle, downloadujete taj fajl i on se sad nalazi kod vas na kompjuteru, jeli, u Downloads. Evo ga, kod mene ovdje, tu je fajl i sad on naravno neće se zvati svojom jedinicom, nek će se zvati kako treba. Ovo je jedinica kod mene zato što ima već jedan fail takav downloadovan. Sad moramo prebaciti na tu stranicu gdje mi to želimo odraditi. Stoga ovo ću sada ovdje skloniti. Da je možemo kasnije raditi na našem propertiju. E, bitno da bi u FTP mogli odraditi, potrebno je da kreiramo FT account. FTP account. Evo nas na Avalonu. Mnogi od vas su tamo uzeli hosting, ali nije bitno koji ste hosting uzeli. Većina tih hostinga ima nešto što se zove cPanel. Evo na Avalon možete FTP account napraviti i ovdje, ali vidite ovdje više opcija cPanel. Idemo u taj znameniti cPanel i u njemu imamo FTP account, neko od nekog je na drugom mjestu, druga ikonca zavisi verzije C panela, ali uđemo u nju. I sada e, tu trebamo napraviti FTP account. I ja sam sad ovdje već iskoristio dva FTP accounta i ne mogu više da ih kreiram. A ne mogu ni da maknem, a malo prije sam mogao. Šta se sada desilo? Uvijek kad prikazuješ stvari, to je sjajno. Oglavno, vi kad otvorite ovdje, ima create FTP account. Krijera, kreirate FTP account, kažete username, password i doleđe piše folder, izbrišete sve. I pricnete save. I onda ćete dobiti nešto ovako. Samo malo da nađem neki text editor. Evo, znači dobit ćete na kraju, izbacit će vam, piše ftp moja domena.com, znači tako kako se vaša domena zove, onda vam kaže username je nedimet moja domena.com i password je 123, 123, 123, iako to ne smijete nikad koristiti. Samo reda radi da znamo. I sad trebamo se konektovati na taj server. Kako se konektovati? treba koristiti e, FTP klijent. Kad Google FTP klijent, vidjet ćete da toga ima tovar. Ono što ne biste nikako trebalo raditi je koristiti ovu file zilu zato što nije kompatibilna s pola servera na ovom svijetu. Koji god drugi uzmete, evo ovdje recimo ima spisak na Wikipediji koliko ih ima. Ova za Windows recimo WinSCP je dobar za Windows. E, ima drugih dobrih, ali u, za početnike najlakše, a za Mac ima uh, CyberDuck se zove, evo da njega googlamo, CyberDuck, on je onaj besplatan, downloadujte CyberDuck sebi i to je to. A kaže ima i za Windows, pa sjajno nije do sad bilo za Windows, znači ima i za Windows, evo ga, dakle možete i CyberDuck koristiti, ja koristim patkicu. I šta možemo s patkicom? Patkica, znači otvorimo patkicu, konektujemo se na taj server i dobijemo ovako nešto. E, u ovaj public html folder uđemo, znači samo kad se konektujemo, kad pricnemo, evo, novi, nova konekcija, ukucamo ftp moja domena, vidite, evo, damir bot tačka moja password, znači to što vam Avalon u C panel izbaci, ukcate ovdje i kažeš spoji. Kad se spojite, ugledate ovo. Kad tu ugledate, uđete u public html i tu možete sada dignuti fajl. Znači, samo uzmijemo ovaj fajl i prebacimo ga vamo. Ja sad to neću raditi jer mi ne treba i to je sav posao. I onda kliknete na verify i riješena je stvar. Tako je jednostavno. Dakle, taj dio smo uh, riješili. Znači, Prvi korak ući u C panel, drugi korak kreirat FTP account, treći korak sa FTP accountom se ulogirat putem CyberDaka i četvrti korak jeste da prebacimo taj file preko CyberDaka na server u folder public html. To je to, gotovo. Kliknemo verify u search konzoli i riješili smo ime fajla koje je download se ne smije mijenjati, tako je neko pita u, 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 onaj, u, u na čatu, ne, ne smije se dakle mijenjati. Nipošto. Znači mora ostati baš naki kako ste ga downloadovali. Kod mene sam pojavila jedinica jer mi dupli fajl dva puta sam ga sklonio. Dobro. E, to je taj dio. Kasnije ćemo se vrat malo na Google Analytics. Možda ako stignemo. A idemo znači, nastaviti sa našim stvarima. Da ponovimo šta smo jučer uradili. Napravili smo ovaj overview, razumjeli smo čemu služi. Jel? Pokazali smo kako možemo gledati e, ove četiri bitne metrike. Klikovi impresije, CTR i poziciju e, po keywordu i po landing pageu i po državama i po uređaju i tako dalje. Dakle, možemo pregledati, vidjeti kakav nam je performance. CTR još jednom to je click through rate, dakle koliko ste imali impresija u serpovima i koliko ste imali klikova. Kad podijelite klikove kroz impresije dobijete CTR. Tu važi za jednu ključnu riječ, evo uzmete ključnu riječ. Znači kad podijelite ovaj broj sa ovim brojem dobit ćete 2,4%. To je to. E, dakle, tu možemo pogledati, tražiti šta nam je palo, šta nam se diglo, e, šta uspješno funkcionira, gdje se CTR promijenio, da li meta description title tag imaju utjecaja i tako dalje. Na kojoj smo poziciji isto možemo utvrditi, dakle, evo uzmemo monitor with webcam i upalimo samo poziciju. Evo je, pozicija je ta i to je to. To je jedino realno stanje. Znači, <coughs> search konzola je jedina koja daje realno stanje. Koliko želimo provjeriti neki URL, da li je sa njim sve u redu, koristimo Inspect. Provjerimo tamo i on će nam tamo, možemo vidjeti screenshot kako Google vidi našu strancu, možemo je zahtijevati da indeksiramo. Kod coveragea imamo greške i validne stvari. Znači, možemo vidjeti koliko nam je stranica validno koliko je uh, ekskludano, znači na koje smo stavili novi indeks namjerno i na kojima imamo erore. Evo srećom, na ovoj stranici ja nema nikakvih erora. Kod sitemap smo rekli da ovdje ubacimo sitemap, tamo kako i šta, govorili smo jučer, i onda imamo pregled koji je bitan da znamo koliko nam je prihvatio Google URL-ova i koliko on nije. I onda se pobrimo za što nije, jer i je sitemap pa bi trebali onaj, da budu uvedeni, ukoliko nismo istrošili naš crawler budžet. I to. I imamo sad removals, rekli smo, ako podhitno želimo nešto da sklonimo neki URL, kažemo new request, ukcamo taj URL, tipa onaj od juče, evo, evo, pico projectors, nebitno koji, ova ćemo da izbacimo, ubacimo tu, samo kažemo samo taj URL, remove only this URL, Next, i onda izb izbrišemo to. Onda će Google da poslušađa. Ja, to je naš sajt i mi imamo pravo govoriti šta hoćemo i šta nećemo. Naveli smo slučaj, neko nas tuži, moramo skloniti članak iz žute štampe. Onda to tako radimo. Ne smije stajati u Google. Dobro, to ste stvari dokle smo došli. Taj dio, otprilike dvije petine. Idemo sada dalje samo da vidim šta ima na chatu. Malo da povirim šta mi radi Damir, šta mi radi Nezir. Ima li kakvi problema? Trenutno nema, sve je ok. Dobro, to mi je drago čuti i vidjeti. Idemo, dakle, dalje. Sljedeće bi bio speed. Speed ili ga brzina. Gdje on nama kaže, koliko od tih URL-ova koji se nalazi u Google indeksu, koliko je njih sporo, crvena linija, koliko je njih e, srednje brzine i koliko je njih brzo. Vidimo na ovoj stranci koje sam ja napravio 2016. Naravno da je tu za sadašnju tehnologiju e, jako loš. Znači sve URL-ovi koji su u indeksu skoro Google smatra sporim. Što znači da moja tema i moja kompresija slika, i sve što ide uz brzinu što smo navodili neki dan, jednostavno nije ok. Dakle, tu dobijemo izvještaj. Konačni sud Google Šta je sporo, šta je brzo, a šta je srednje brzo. Ili srednje je sporo, zavisi kako gledamo. I možemo sad otvoriti taj i pogledati. I on nama dole, evo već govori, znači dvije stvari. Imamo dva issue, a na 40 URL-ova. Prvi issue je FID, longer than 300 milisekundi. Validation not started. Da vidimo šta nam još kaže. Aggregated FID shown in the report is the lowest common FID. Dobro. The time from when a user first interacts with your page. Znači, sjetajte šta smo govorili, govorili za mobile. First Interactive version, onda je ovdje zovu first input delay, nebitno, znači Za koliko brzo se učita u Googleu na mobitelu e, Ovaj dio above default u kojem možeš nešto raditi. Šta znači raditi? Možeš čitati, možeš gledat, možeš kliknut Nešto se mora pojaviti, znači da se prva stvar pojavila na mojoj stranici U prosjeku prođe 303 milisekunde što je presporo. Znači, može biti da onaj first byte time nije dobar. Hajde da provjerimo. Uzet ćemo dakle neki drugi URL, -o. ovaj nije u indeksu. Kako ono ide monitor with webcam? Evo ovaj nas interesuje. Kao što vidite, ja sam njega popravio nas promijuće. Evo, update je. E, popraviti video nisam popravio, to je rekao Damir, popraviti. I evo sad imate link ka Amazonu. To juče nije bilo, sad ima link ka Amazonu i sad ja počinjem zarađivati s ovim landing page koji trenutno ima dosta, dosta posjeta. Ali nije najsjajnija stranca, ipak je na vrhu google da vidimo. Znači ako uzmemo mobitel, tap, da vidimo. To će naravno opet malo potrajati, da vidi 10 drugih testova, divno. Znači, to će dugo potrajati, pogledat ćemo kasnije do čega je. A da vidimo sada dalje. Znači, 300, evo i navodi taj primjer, 303 milisekunde za First Interactive Version, ne valja. Dobro, druga stvar, FCP, opet ne znamo šta je, kliknemo, nauči više i kaže FCP, First Contentful Paint. The time from when the user requests in the URL until the browser renders the first visible element. Znači, fcp je prvi element koji se vidi. Znači, vidimo sve prazno i nešto se pojavi. To prvo što se pojavi je fcp. A ovo drugo, f -I -D, je kada se pojavi prvi element s kojim mogu nešto raditi. Znači, verzija koja je toliko stabilna da bi ja sad mogu kliknuti, čitat, scrollat, pricnut play na video, bilo šta. To su dvije stvari. <gled> za prvu je odgovoran server, znači za kad će se pokazati prva varijanta i tema od, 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 čega god strance. A druga varijanta zavisi isključivo od vas i kako ste optimizovali temu, jer se te stvari mogu naštimati. Znači oba se može riješiti. Eto, Damir će se pozabaviti, probat će ovo da riješi. Dobio je domaću zadaću pa će on to da malo pogleda. Dakle, kada to popravimo, dakle, kao završio sam, kažem validate fix. Šta to znači? Na ovi 40 URL-ova Google će poslati svog bota, on će otići na sve te silne URL-ove i izmjeriti brzinu. I onda ćemo dobiti nove rezultate. Pa ćemo vidjeti gdje smo se pomaknuli, gdje nismo i da li smo se uopće pomaknuli u nekom smjeru koji je koristan. E, na početku, na možda na prvom ili drugom času sam vam govorio da imaju ljudi koji samo se bave ovim, znači samo rade page speed optimizaciju. Ništa više život ne rade. Samo tu idu od firme do firme, uđu i poprave taj dio. Što nekad može potrati i do godinu dana. Znači nije to baš tako jednostavno, mnogo se tehnike mora poznavati, arhitektura servera, razni ti softveri, onda ove Nginx, Apache, njihovi moduli, plugini. Sve to živo moraš znat, pa onda kompresiju slika, učitavanje, asinhrono, sinhrono učitavanje. Ima tu mnogo tema, ali može, može, to pomoći. E sad kad nemamo više ideja šta da, šta da radimo, jel? Imamo um, Google Page Speed Insights. Evo ga, stavit ću ga evo ovdje na chat. I da izmjerimo, da kažem, op, pogrešan URL, interesant, šta ovdje možemo popraviti. Ovaj tu služi prije svega za to, znači da vi na nekom nivou početnika i intermedijeta možete otprilike skužiti šta bi se tu moglo popraviti ovo nije profesionalni alat, to sam već jednom rekao. I on nama je naša ocjena je 14, maksimum je 100. Pa ima ljudi koji ganjaju 100 od 100 mora biti, onda se kao napucu page speed ne mora značit. Može biti kad imate 100 kroz 100 da to nije kako treba, a može biti da imate 80 od 100, a da je sve kako treba. Ali fino kaže, znači šta je problem. Vrijeme do interaktivnosti, znači dok se komplet sve učita, 17 sekundi. Dobro, što nama preporučuje, mogu li ovo prebaciti na engleski, dear god? Ima li iđe? Sve sam prebacio na engleski, opet on meni malo ovdje negdje. Uff, niđe ne piše jezik, jel de? Ajde probamo, i, <laughs> je jednako, je ne, no, hoće li nam prebaciti? Hoće, je, yeah. evo ga na engleskom. Inače, na Google ovo često, onaj, upši, Parametar za pretraživanje, to je za query, da radi na njihovim aplikacijama da prebacite jezik. Evo sad na englesku. <hle> Dobro, kaže, prilike, opportunities, defer off screen images. Što znači, ne moraš učitati sve slike odjednom ovdje, znači na čitavoj stranci, nego odloži njihovo učitavanje. Naravno, to znači i da smanjimo veličinu. Vidite, ovdje kaže, pošto je Wordpress, Instra Lazy Wordpress plugin. Znači, već vam daje savjet, na osnovu vaše platforme, jer je analizirao čemu se radi, da, ko možete Lazy Load koristiti, o kojem sam pričao, evo, nudi nam plugin i on će Lazy Loadati to. Znači, na, ne čita odjednom sve slike, nego učita kasnije, e, dok, jer bitno je da dobije prvu interaktivnu verziju onda vidimo ovdje da su, nek, da su, sve slike optimizovane. Vidite ovo, znači na ovoj stranci ja sam putem onog e, image optima svaku sliku optimizovao i vidite da nema potencijala da uštedim ništa. Znači maksimalno, znači ni Google ne zna to bolje od kako sam ja to dobro 2016. kompresu. <clears throat> onda kaže možda bi mogao promijeniti ovo iz PNG-a, u JPEG, tu je prav Google. Mi smo tada sve u PNG-u radili. Sada znam da je slike bolje raditi, znači fotografije, ne vektorske slike, raditi u jpeg -u. Znači mogu sad ovo sve prebaciti JPEG u JPEG-u, uštedio bi možda jedno, evo ovdje kažu oni, četiri sekunde čak. Znači vrijedi u rad. Neke stvari jako se dugo učitavaju. Naravno kad je to tema iz 2015. -e možda ja je koristio 2016. normalno da blokira WordPress sam sa sobom, stoga ćemo instalirati kroz drugu temu. Ovo je do servera, 1.77 sekundi, znači treba vidjeti sa Avalonom šta je tu reč, može li se to popraviti. Ima CSS koji se ne koristi, znači ove tri, ova tri fajla možemo komotno izbrsati. Ili dio u tim fajlovima se ne koristi. Evo vidimo da ovdje se 2 kilobajta ne koriste i to, znači nije čita fajl I onda možemo tako reći kompresova CSS fajlove, to se zove minify. Minifajemo CSS i onda umjesto 15 kilobajta imamo 3 kB. Vidite da je tu sve nešto u kilobajtima, samo su slike nekad u megabajtima. E, uglavnom se tu i radi, sve u kilobajtima, ovdje malo uštineš, ovdje malo uštineš, ovdje malo, malo uštineš i na kraj dobiješ brz sajt i šta ovdje hoće. I imam nekompresovani par slika. U redu, zaboravio, izvini. To je vjerovatno oni thumbnail i što generiše tema, ali o tom potom. I tu smo sad dobili neki pregled šta bi mi tu mogli da uradimo. Jel? Znači, ovo je dobar početak. Da krenemo s tim i vidite ovdje kao šta Google vidi. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jel' sad to 10 sekundi ili je 10 nečega, ne znam. Ali vidite da u iteracijama Google jako dugo ništa ne vidi, onda jednom se sve učita. Bolje je da se učita prvo jedan element pa drugi ili da se prvo učita tekst, pa video, pa slika, pa meni, jel' tako dalje. Zavisi šta je bitno, a ne da ovako radi da ništa ništa i onda jednom pljune ono što treba. Znači, to su stvari, on vam daje indikacije, Znači sve je krenulo odavde, Google je rekao ne valja, mi smo provjerili da li to valja, nije još gotov test i onda smo otišli po savjete. Ove savjete ne uzmati preozbiljno, znači tamo gdje može se puno uštediti, kao ovdje 5 sekundi, to uraditi, naravno, mislim. Ove sitne stvari 0,15 to možete preskočiti jer one svakako nisu previše precizne. Pravu stvar ćete dobiti kad ovo uh, provjerite sa o, Lighthouse pluginom na ovoj verziji Chroma to nema, stoga ću na ovu. Otvorimo taj Imamo ovdje plugin koji se zove Lighthouse. ajmo ga izgooglat. Lighthouse speed Chrome plugin. Evo ga. Stavljam ga na chat. A od sad stavljam i sebi u Notepad da mogu kasnije staviti na YouTube. Inače, stavljao sam na YouTube sve linkove koje smo pali ali sad da malo budem efikasni. Instalirate Lighthouse, pojavi se ovdje ta e, setionik taj i na stranskoj želite testirati, samo kliknete na setionik, generate report i malo se načekate. Lighthouse je u suštini alat za developere. On to uopšte, znači, za programere, Lighthouse nije smišljen za mnoge druge ljude. Zato što većinu stvari koji tu pišu... Uh, šta je sad? A, evo ga. I šta dobijemo? Dobijemo Haman isto vamo, ali puno preciznije. Vidite sad. Znači, Lighthouse daje ono što smo gledali malo prije, a u mnogo preciznije. Vidite, SEO ocjenom 91. Almus speed nije dobar. Ovdje uglavnom koristi ima, ako koristite neki od PVA-ova, mnogo, mnogo više ćete dobiti informacija i detaljni nego sa klasičnim uh, Google Page Speedom. Tako da znate da imate oba dvije opcije da popravite stanje. Vraćamo se vamo. Dakle, taj dio smo riješili. Ako smo fiksali to sve, da li rekli smo sad programiru što treba, sve je riješeno, kliknemo Validate Fix i on pošalje Google bota na naše URL-ove i javi nam uskoro kakve stvari stoje i da li smo se stvarno popravili. Prije nego što zadužimo Google da ode kod nas, bolje u urad znači poređenje ovog testa kojeg još ovdje čekamo. Znači uradimo jedan test prije optimizacije i jedan test poslije optimizacije i vidimo da li smo zaista napravili neki signifikantan pomak naspram onoga gdje smo prije bili. Ako je to slučaj, onda ćemo ovdje ubaciti. Sad ću vam ja vama reći ukratko šta Google smatra brzim, šta srednjim, šta sporim. Znači u mobilu vidite da opet Google gura mobile izda. Nije slučajno ovdje mobile, ovdje desktop. Ne, mobile je bitniji, iz toga je gore. Veća je tolerancija na desktopu, jel? Ali, mobile, brzo je sve ispod sekunde. Znači, sekunda ukupnog učitavanja čitavog websajta, ne čitavog web sajta, opet, e, mrsko mi reći, pa onda skratim sebi, a ne bi trebao. Dakle, dok vidimo, first, prvu moguću interaktivnu verziju above the fold na mobile, sekunda, mora biti ispod sekunde, e, do 3 sekunde bi bilo prosječno i sve iznad 3 sekunde je sporo. E, rekao sam vam jednom podatak da je Amazon došao, pošto on rade puno testova i naravno optimiziraju speed svaki dan, kod njih nekoliko ljudi sjedi koji samo optimir, optimiziraju speed, iako imaju svoje servere, e, to im ne olakšava posao, što više to im otežava posao jer su ogroman sajt imaju nešto što se zove load balancing i load balancing mora stvarno biti urađen kako treba da bi jedan website za milijarde URL-ova koliko oni imaju davao slične paid speed rezultate. A ne da opterećenje tog svega što oni imaju utječe na to. Znači, kod Amazona to nije briga jer oni imaju najveću server farmu na svijetu. Inače, njihov glavni unosni posao je jer ti servera, a nije e-commerce ili ti ga shopping njihov sistem se zove AVS, vama to vjerojatno u životu neće nikad zatrvati. Ali velikim firmama treba i to kod njih. Dakle, jedna sekundica brzo, tri sekundice nakon, preko tri sekundice puno. E, ima li šta tu još reći? Ne znam. Trenutno ništa ne napada. Evo, ovo je dio u srč konzole koji koji najčešće pravi probleme unutar timova. Zato što je netačan. Znači, ovaj dio je često, često neispravan. E, iz kog razloga e, mogu vam reći. Znači, šta se dešava? U Google radi, e, dva puta posjećuje vašu web strancu. To je tako od, ne dajte mi lagat što bi rekli u nas, negdje tamo. 10. februar su promijenili tu stvar. Šta se dešava? Znači prije bi Google dođe samo jedan put na jedan URL, vidi ovo odradi što smo sad uradili, to je to. Sada dolazi dva puta na svaki URL. -u. Kako? Jednom uključi JavaScript i jednom isključi JavaScript. Šta to znači? To znači mnogo što šta. E, da vidim je ja mi ovdje ispod jes. Znači na ovom URL-u, ja bi sad mogao isključiti uh, JavaScript. I je, nema mala tu uopšte onaj. E, odlično, instalirat ćemo zajedno. Znači, uh, gdje su pluginsi? Chrome plugin, uh, web developer se zove plugin. Ne znam zašto ga do sad nisam instalirao. A, da, on je, imam onu verziju, imam verziju uh, Google profila samo sa ovim SEO stvarima, pa upalim to kad testiram da ne bi se teretio. A ove ovaj mi trebaju, ono, zbog indikacija. Dobro, installed or upgraded. Pa gdje mi je? A, evo ga ovdje, dobro. E, sad, o, pojavio se ovdje, instalirao sam ga, da evo podijelim s vama, da ne bude opet da niste da nemate link oh, još mi suho grlo danas a nemam koronu dakle otvorili smo sajt idemo na web developer e, i ovdje imate prvu opciju od svih opcija na pluginu disable javascript kliknemo to javascript has been disabled. Idemo sad učitati ponovo. I ovaj sajt se poprilično isto ponaša kada je javascript upaljen ili ugašen. To je za divno čudo. Baš me čudi za ovu moju strancu. A to, mislim, mi ne čudim na kraj krajeva. Zašto? Zato što nemam puno ovih grešaka. Znači, ova greška text too small to read, koju ja imam samo jedanput na stranci, i klikabilni elementi previše su blizu jedno drugog, to nastane zato što uh, kad ugasite JavaScript, to se sve raspane. Uh, hajde ovdje neki sajt otvorimo. Joj, koji sajt da otvorimo? Uh, ja mislim da je ovaj, da ovdje mogu pokazat. Ok, hoće da znađe živim. Hajde, vole. Aha. E, ovo je sad sajt koji vidite kako lijepo se učitava, jako brzo, jel da je sve super. Ajde da onaj, ovaj URL -u otvorimo sa ovim našim web developerom. Znači, otvorimo sajt. On malo treba da se učita. Opet mi hoće da zna gdje živim. Jer sam promijenio browser. Ajde, ajde, malo brže mujo. Ide, ide. Ide, ide, evo ga. I sad evo otvorim ovaj. Ili vratim se u kategoriju neku. Ribe, evo. Sad odemo disable JavaScript. Refreshujemo. Vidite ovo? Šta vidite? Ništa. Znači ovo je e, samo posluga, je li isto u Njemačkoj, jedna od konkurentnih od one s koje ja pomažem, to jest pomagao. I e, to bez JavaScripta nikako ne radi. Znači, nema ništa, bude prazno, a kod većine bude, ajde da otvorim neki, evo, otvorit ću domaći sajt. E, nisam nikad radio, nisam gledao onaj, kako oni stoje s tim. Disable, JavaScript, refresh, a vidite, nestanu reklame. A makar korisno. <laughs> Uglavnom, raspane se na Javascriptu. Pokušajte na vašim sajtovima. E, vrlo često se to sve raspane i zbog toga e, je bitno da razumijete ovu ovdje grešku. Dakle, ako se ove greške pojavljivaju, ove dvije, text to small i clickable elements to close to better, to znači kada Google navrati bez Javascripta, znači jednom dođe s Javascripta, jednom bez, raspane vam se sve to što imate i onda vam je tekst mali, linkovi jedan do drugog i tako dalje i tako dalje. Znači to je razlog što se to dešava, a ne zato što normalna verzija sa JavaScriptom vam izgleda normalno. Ne, znači morate jednom testirati bez JavaScripta. Sva pitanja vezana za PVA možete preskočiti, znači oni koji znaju šta je PVA. Možete komodno preskočiti ta pitanja, ću ja preskočiti u pitanjima i odgovorima kasnije. To je gradivo i štivo za seniore. Bolje je ne koristiti nikakav JavaScript framework. Za junior seo to je pravilo ne koristi JavaScript framework. To je jedino što moraš znati. A programjeri, oni bi volili koristiti PVA. Super divno, ali sa SEO perspektive još nije dovoljno dobro ali neke stvari su već urađene. Šta će sad ovaj shop što sam vam pokazao, ono je urađen PVA u PVA-u, šta, šta će on sad rad? Zeznul se napravu tako, on sad mora optimizirati SEO na osnovu onoga. Nije ni malo jednostavno. Nisu još uspjeli da se iskopeljaju s tim. Dobro. I naravno vidimo gdje je sve u redu, znači ugacimo ovo, vidimo mobile friendly pages, evo, 408, one su responsibilne. Ali nije dovoljno brze za mobile, znači on vam ovdje kaže ok, tvoj sajt jest responsive. znači on se, on se giba, jel? i na tabletu je sasvim ok, ne znam ja sam ikad otvarao tablet da vam pokarim, znači tablet, sve je ok, malo ti video strši, ali nama to ne smeta. To hoće Google da kaže s ovim. Eto ga. idemo sada na sljedeći korak, review snippets, i onda ćemo napraviti pauzicu. Dakle, review snippets kaže, ja imam neđe snippete, ali mi je invalidan objekat. Znači, nešto ne nedostaje. Da vidimo, evo ovdje, šta tačno ne nedostaje. Dobro. Unnamed item. Dobro, znači fali mu ime ime Aita mu fali i ovdje i ovdje. Znači, sad da ne ulazi na koliko ima grešaka. Ima potko tri hiljade grešaka. Znači, ja sam mogu prikazati ove što je meni izbacilo. Hoću reći šta se dešava u ovom dijelu. U ovom dijelu, koliko imate snippeta, možete imati razne snippete, kao što smo vidjeli. Znači, prvi je neki breadcrumb snippet, pa ćete imati review snippet, pa možda produkt snippet, pa recept snippet, pa FAQ snippet, pa tonac snippeta koje smo stavili. Sad vi ne znate ste vi to dobro uradili, vi ste testirali sa onim Structures Data Tool, vidjeli ste da je to sve u redu, postavili ste e, na početak i sve je ok, ali e, ne znate kako je na kraju prošlo, ali imate hiljade, hiljade ili stotine podstranica, to ste riješili nekom skriptom ili nekim pluginom, ovdje je mjesto gdje ćete vidjeti šta se dešava i ovdje koristim vidite šemu, neku koja više ne postoji i on meni kaže promijenila se skima kima do tork na onoj stranici promijenilo kako se properti prikazivaju i taj način validacije nije više postojeći stoga dede jer malo nešto drugo odradi da se potrudi oko drugih stvari dobro e, to je taj dio ovdje e, bit će mi drago ako imate neke specifične ovdje probleme, shotajte stvari, možete sakriti domenu, jel? Pa ako vam je toliko ostalo da sakrijete, ne znam zašto vi ludite, zatim ga skrijete, na znači čemu radite. To je apsolutno nebitno, ljudi. Vi ako radite svoj posao i 8 sati u nešto ulažete dnevno, kako će vas neko drugi stići? Ne može neko usput nešto stići. Bavite se s tim, valjda. Alet možete screenshotati, pa shotove slati Damiru na e-mail, Damir će vam e-mail, e-mail piše na onoj pauzi. Evo mogu prikazati još jednom na pauzi, ako hoćete screenshotove slati, šaljite Damiru na ovaj link, na njegov e-mail i on će onda to postaviti kao pitanje. Dobro, e, malo smo požurili, danas... E, idemo još jedan odrat. Ovdje ste te manualne akcije. Šta ovdje znači? Znači, manualna akcija, ako ste dobili takozvani manualni penal, o kojem smo pričali prije nekoliko časova, on će se pojaviti ovdje. Ako ga ovdje nema, ne piše ništa, vi nemate manualni panel, pa makar 1153 foruma i formaša vam rekli drugačije. Vi nemate. Google vas ne laže, jesu vas ručno provjerili, i jesu vas ručno kaznili. On će vama to staviti jasno do znanja. Ono što ne kažu jasno, već sam pojasnio jednom, a to je da oni vam neće reći u čemu je tačno problem. Ne, neće reći, samo će reći imaš e, problem, može ugrubo reći da li je problem spam, da li je problem e, backlinkove, nekom je ugrubo napišu, ali većinom ne. S druge strane... Ako je neko ručno provjeravu, a panda i pingvin ga nisu ufatl, šta može biti? Može naravno biti da ste tako dobro smiksali tekst da Google robot misli da je prirodan, a dođe čovjek i pročita i kaže ne, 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 ovo je neko sastavljao sa sto nekih izvora, pa vas kazni. I drugo je da pogleda malo bolje u vašu backlink strukturu e, i tu uvidi neke čudne radnje, kao što su recimo oni sateliti koje smo spominjali neki dan ako napravite farmu tih satelita, znači fake firme koje kao FOL linkaju na vas, može na istaknu, isteknutim domenama, zove se expired domains, još komplikovanije. Sve to stoji do dana dok ne dođe neko iz google ručno to provjerit i uoči tu mrežu koju robot ne može tek tako da uoči. I onda slijedi penal. I taj penal će vam isto ovdje pisati i u skladno tome šta ste zgriješili, idete se popraviti. U onom momentu kad mislite da ste se popravili, imate ovdje dugme kao request pronovnu provjeru. I onda će oni zaista opet ručno doći, provjeriti to stanje kod vas i reći ok, popravio si se ili ne, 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 ne valja to i dalje i ostaće ti jednostavno to tu. Nećete čak ni ne obavijest da ti je odbijen manual action. Nekad se zna dest, pogotovo ako malo veći sajt, da vas i obavijeste ili da parcijalno vam objasni. Kaže, e, riješio si jedan dio, nećemo treći koji, ali ostao ti još ovaj dio, pa će vam reći koji. Tako idu u susret. Možete sa njima tamo vamo malo i pisati, ali ne bih preporučio. Svaki email koji šaljete e, i svaki odgovor koji im šaljete je zlatna vrijedan. Isto kao disavov file koji ćemo učiti za koji dan. Dobro, kad sam već tako brz da odemo na security issues. Ovaj sajt je imao security issues, naime neko je to hakirao prije nekih, ne znam, 8 mjeseci. Google me je obavijestio, Avalon me je obavijestio, svi smo obavijestili da je hakovano, da se dešavaju čudne stvari. Zača sam to popravio, začepio rupu, Avalon je javio da otključaju, da ne blokiraju saobraćaj. I dan poslije javio se Google i rekao ovdje ima dugme, e, ispravi, to jest ispravio sam, i onda oni provjere to. To ide automatskim putem, ne ručnim, tako da u jako brzo dobijete odgovor. Šta se desi ako ste zaraženi, Google vas kloni, gdje ste bili, znači bili ste pozicije 3, samo vas kloni. I onda vi vidite nešto nije u redu, i za sve vas kloni, šta je god, koji god URL je zaražen, vas kloni. Opet ide po URL-u, ako stanovi tipa da je 100 URL-ova zaraženo, skloni komplet strancu, ali vas obavijesti. Ono što je dobro, kad ispravite, javite da ste ispravili, on vas vrati gdje ste bili. Tako da nije toliko strašno, osim ako vam treba jedno dvije sedmice po meni, pa da sjednete i napravite to, onda malo sporije to ide, ne dobijete nazad iste pozicije to. A meni je to sve jedno za ovaj projekat, ovo je moja igračka odnaka tad i tako će i ostati. Dobro, pošto je vjerojatno i kod vas je ugrijalo i vi ste žerni ili morate u WC, idemo na pauzicu, pa se čujemo tačno u 19.00. Ćao! Dakle, jedan od vas pita mogu li kako eksportovati podatke, šta oni znači i šta ja sa njima mogu. Imate neku stvari koje možete eksportovati. Možete eksportovati, dakle, podatke iz performance taba, ako idete na eksport i kažete Google Sheets. I on će vam otvoriti tabelu ovako da vratim korak unazad, da vidite šta sam radio. Znači, bilo je ovako dođe. Selektujete sve, ctrl a, znači na ne bilo koje puno polje kliknete, ctrl a i selektuje sve. Kliknete na filter i on vama napravi filtere. Double klikom, duplim klikom na ovu ovdje linijicu vam produži kolonu koliko je najduži tekst unutar nje. I sad nas interesuje gdje nam je CTR loš. I evo ga znači sortirano, po, znači imam CTR od nula na ovim keywordima, a imam puno impresija na njima. Znači ne valja im ništa, <laughs> ne valja im ništa meta description i title tag i trebam popraviti. S druge strane imam sajtove koji imaju dosta impresija, jel? a jako puno klikova. 26% CTR i vidite da sam na poziciji broj 1. Tamo gdje je obrnuto, tu, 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 tu. tamo gdje je obrnuto, vidite da sam na 80. poziciji. A ima i gdje sam dakle, na prvoj poziciji, a ne dobijem nikakav klik i Google me drži na prvoj poziciji. To neće dugo biti, ako to se ne ispravi jako brzo. Tu možete identifikovati dakle, slučajeve gdje ste uspjeli, gdje niste uspjeli i da sortirate. Sljedeću stvar koju možete uraditi jesu mm, gdje su nam snippeti nestali. Evo i ovdje. Njih možete isto eksportovati. Isto u Google Sheets. U suštini svaku ovu tabelu možete i... I vidite koliko ste imali erora, po kojem danu, kada je se pojavilo i koliko ste imali impresija tog snippeta. E, također vi ćete nekad kasnije, e, možete skinuti, e, nek vam to budi domaći zadatak da istražite, možete skinuti tabelu u kojoj piše da li za neku ključnu riječ postoje određeni snipeti. To može u Google Search konzoli, a može i u Semrašu. Znači možete eksportovati i da vam kaže kako je trenutno stanje na google za vaše keyworde. Da li ima featuret snippet ili nema. Što smo rekli je to bitno. Bitno je da znamo, hoćemo se truditi da ga osvojimo. Ima li FAQ snippet ili nema. Ima li knowledge graph snippet ili nema. Ima li recept snippet ili nema. I onda mi ganjamo te snippete. To je jako bitno. Od tih snippeta ne izdvaja se snippet sa zvijezdicama, to je kao standardna postavka. To uvijek ima, ako postoji, ako IKU radio kako treba, bit će prikazano. To nema validacija, ima, nema, to morate ručno provjeriti. Ne znam za Semraš, da li ima u Semrašu. Nisam dugo gledao ta izvještaj, to ja dadnem svojim juniorima da oni to čačkaju, ja zato nemam vremena. Dakle, to je ta stvar, isto što sam htio pokazati, smo, koja se jako dobro može iskoristiti da dobijemo pregled. Prije svega ova stvar vezana za CTR, jer kao rekušmo, ako nismo u stanju, ako je CTR nula, ovo su sve propuštene posjeta. Uz hiljade, hiljade posjeta, evo ovo, samo što sam selektuo, 18.000 posjeta, od kojih ja ne dobijem nijednu, zato što je CTR na ovom sajtu loš. Dobro. E, sad Ide ovdje ovaj dio koji se zove Legacy Tools and Reports. Šta je Legacy? Zaostavština. Znači, ono što je nekad bilo u Google Search konzoli i trenutno nema pandam u novoj Search konzoli, stoga se otvori u starom izdanju. Jedan od tih je International Targeting. Kliknem na njega i ovo je znači ono o čemu sam ja pričao jedno tri miliona puta kad sam spominjao Hreflang. Znači, vaša stranca nema reflang. Znači, ako ste do, mislite da ste dobro implementirali, dobijete ovu poruku, znate odmah da niste. Ako ste dobro implementirali, Google će vam ovdje izlistati šta je on tu sve razumio i da vi možete provjeti da li je to ispravno i popraviti ako nije. I možete ovdje ili možete ovdje otići na country, i reći ova stranca, vidite, u mene je za United States. Hoću sad da promijenim da je za UK, odem, promijenim UK, kliknem save i to je to. Ovdje sad to nipošto ne smijem raditi. I to je znači ta stvar. Samo nam sad Da, on ovo svoje izvrti. Dar, nevrat, vraću se vamo. znači tu je taj dio o kojem smo pričali. Preko ovog provjeravate stanje, preko ovoga možete setovati zemlju. Rekli smo kako treba, samo sam pokazao gdje je to u srči konzoli. E, izdiktirao sam sva pravila kad treba staviti zemlju, kad ne treba staviti zemlju, kakav reflank treba, zašto treba, sve smo to uradili. Sljedeća stavkica je crawl, crawl stats. E, ovo je ono što ja buljim svakodnevno. Znači, ovo je izuzetno bitna stvar. Da vidite koliko povjerenja, koliko Google vam dozvoljava da indeksirate stvari, možete vidjeti po broju stranica koje dnevno obiđe. Znači, oni nekada navrate i obiđu 259. Znači, one što sam na no index stavio i njih obiđu. Jel? I onda prestanu jednom momentu jer imam 380 stvari koje su na no indeksu Stanu i vidimo ovdje nekad 148 su prošli, znači neke tagove i šta ja znam, kako ćemo to, ali vidimo ovdje haj, koliko je najviše bilo, koliko je u prosjeku. Ovo u prosjeku vam ništa ne govori o tome koliko imate budžeta, znači koliko u Google će oposjeti URL-ova, samo govori koliko oni smatraju bitnim da se obiđu svakodnevno. I vidite da dolaze svaki dan, nema dana kad ne dođu. Evo ima ovaj ovdje, jel? Nema, četiri obišli su četiri članka. Pitanje je koja četiri i zašto ta četiri. To možete, ako poznajete server e, servere i logove, možete provjeriti koja četiri URL-a su tačno pogledali i onda možete skontat možda i zašto. A pod high je dakle taj maksimum. Maksimum ne znači da je to limit za budžet vaš, nek trenutno ste do otle došli u prevodu. I bez problema bi ja mogu sad napraviti ovdje 300 članaka i Google bi to sve obišao sljedeći put kad bi došao. U najkasnije kad, kad bude u ovoj fazi ko ovdje, da radi veliki crawl, kako ga ja zovem, u toj fazi će sigurno obići te nove URLove. ove e, high za ovu strancu je vjerojatno maksimum koji trenutno može je možda nekih 10.000 URL-ova. Tako da ako imate ispod 10.000 URL-ova, ne morate se posebno nešto brinuti, što ne znači da ne trebate odraditi noindex i nofollow kako treba. Znači, to ne znači to. To znači da trebate vot računa stvarno onome što želite vidjeti u indeksu i kako je raspoređen vaš link juice. U tom vidite koliko je potrošio podataka na serveru, to je za vas nebitno i koliko mu je vremena trebalo da on to radi u milisekundama. I vjerovala ili ne, Google je drago svaku milisekundu koju uštedite vi njima, oni to veoma, veoma vole. Dakle, od svih ovih najbitniji je ovaj izvještaj gdje možete otprilike vidjeti koji sadržaj ili koliko vaših URL-ova i Google interesantno svakodnevno a koliko samo nekad kad navrati. I ova cifra treba stano da bude veća i veća uh, ukoliko pišete uh, kvalitetan sadržaj. Imamo messages. Pod messages je u suštini ono uh, što Google vama piše. Znači Google vama može nešto napisati kao imamo tu i tu grešku, tu i tu obavijest. Evo ovdje vidimo da oni meni samo šalju ove regularne kada bi mi poslali za manuelni penal, također bi ovdje mogu sa njima e, malo se dopisivati. Nakon što smo odradili onaj drugi korak, znači oni se jave, mi submitamo, on nam kao ok, popravi si ovo, ali nisi ovo, to ćete naći u mesejisima često. Kako to u Google, da nekom se javi na e-mail, im, zavisi koliki je sajt, razumijete, nema tu nekog pravila, te jedino što nema, nema broj telefona gdje možeš nazvati pitak, to ne postoji da šta ima još od tuleva, imamo URL parametre. E, moja omiljena je tema, e, koju sad strancu da vam otvorim, e, da vidite taj dio, samo malo da nađem vamo neki sajt, pa da e, vam ga pokažem, e, koji ima te stvari. Parada, parada, koji sajt uzeti, ljudi moji. A da se niko ne ljuti, to nije jednostavno. Odlučite. Evo sad neće srč konzola, nam se otvori. Jel ja vam internet valja? Valja. Šta je reći? Halo, Google, kako Bing, kako Bang? Šta mu je? Strašno, neće da se učita. Ajde, ja ću dok se on ne na drugom skrinu. Znači, on, pa šta je parametar? Parametar je ono gdje smo bili u kojem ono shopu, jel mega shop bio, mega shop, ba, smo u njemu bili pa je bilo parametara u kategorijama. Vidite ovo, ne radi internet. Šta je sad? Da probam drugi internet. Nadam se da neće sad stream pući zbog toga. Ostat će mi valjda ista IP adresa. Dobro, da vidimo. Dakle, ako odemo, šta smo bili? Tehnika, klima uređaja, jel? I to je bilo, to je sredio. Sad ako filter upalimo, evo A+, šta bude sad? Evo ga, ovo je parametar. Dakle, uglavnom ćete to naći upravo kao na ovom šopu kod filtera, gdje je, u, u, mi je u ovom slučaju pod, pod kategoriju, filtriramo po energetskoj klasi uređaja. E, mogli smo i evo po, po cijeni, po nečem, nije bitno, palit će se neki filter i taj filter nam samo daje, dakle, uži izbor, uži izbor onoga e, što smo vidjeli u pod, pod kategoriji. Što znači da Google nema apsolutno nikakvu potrebu da dolazi na tu, na tu strancu. Znači, apsolutno nikakvu potrebu nema. Mi ćemo, dakle, svaki od ovih filtera koji počinju sa upitnikom u Google Search konzoli zabranti Googleu da provjerava šta je u njima. Dakle, prvo ćemo staviti ovo isto na novo indeks, jasno, jel tako, da ćemo to odraditi staviti na no indeks, a follow, znači da prati ipak linkove, a možemo i no indeks, no follow, nećemo nikakvu napraviti grešku, a ovaj link ne postoji vjerojatno na stranici. Ajmo ga vratiti nazad, zašto to govorim? Ako vidimo kako izgleda ima dole link. Vidite dole lijevo, otvara mi link. Znači putem ovoga linka će Google ući na ovaj URL, a inače filter rade tako da ne postoji dole link, bude neki javascript. U ovom slučaju ima e, link i Google će naći taj link i otvoriti. Mi bi trebali u ovom slučaju da ovaj link ovdje, bude no follow link prema e, ovom filteru. U tom slučaju Google neće ni doći na ideju da otvara filtere, a ako slučajno se omakne nekad, oni poznaju filtere, Znate šta se onda dešava? Onda se dešava da Google je jako, jako e, efikasan u tome da, nisam upalio nisam, da e, nađe ostale parametre. Jer oni koriste e, random neku listu koju imaju i isprobavaju sve te parametre. Što znači da vaš server u tom slučaju bude opterećen onako ono vrhunski ko što smo imali u ovom ovdje izvještaju. Znači desi se kao ovdje ovo. Znači imate pik i on troši. Šta je sad problem? Ako se on zada s tim filterima i potroši tipa 2-3 minute isprobavajući te filtere, on neće se vratiti nazad pa indeksirati ono što treba indeksirati. Jer ako imate tipa 3 filtera, to vam je 2 na treću, da, mogućnosti koliko ima filtera, znači osam, jel? I onda ako imate 15 filtera, imate nekako miliona kombinacija i on će sve to iskombinirati da vidi šta vi njemu dajete, potrošit će budžet 100% i otiče, nije će vam indeksirati prave stvari. Znači jako je bitno da na URL-ove koje vode na parametre koji su filteri, a ne parametar kategorije, još jednom pojašnjavam, nije isto, moramo razgovaći šta je parametar filter, šta je parametar kategorija, da ne koristim drugi naziv variabla i tako da razumijete šta hoću reći. E, taj dio i sad kad dođe, kad desi se to, jebi ga zeznuli ste se, nije bio no follow, onda ovdje on vama izlista sve parametre i vi možete te parametre sortirati. A ja da, ne mogu i dalje da vjerujem da on meni nije vama otvorio e, search konzolu u drugom prozoru. Šta se dešava, ljudi moji? Vrti ili vrti, nikada tvrt. A vi imate stream, sve u redu, ne znam koji ima đavo. E, možete i dodati parametar. Možete reći, evo, da sam ja sad ovaj đavo megatrend. Mogu sam reći parametar energetska klasa grijanja. Evo ga, znači ovo je parametar bez upitnika i bez jednako dodamo taj parametar ovdje i kažemo mu šta se sa njim dešava. Da li on e, prati neke, e, da li je to neki tracking koji ne mijenja strancu, znači ništa se ne promijeni u sadržaju, ili on sužava, mijenja ili promijenja, mijenja redoslijed prikazivanja. Ovdje je tačno da sužava, znači od pod, pod kategorije samo Proizvode koji su u toj potpot kategorija imaju tu energetsku klasu. I onda on kaže šta, šta se dešava, ja kažem sužava, evo sužavanje, znači može biti sortiranje, sužavanje, specificiranje, prevođenje, paginacija i nešto drugo. U ovom slučaju sužavanje i sad imate opciju da kažete, ovo vam je default namješteno, kad Google nađe, on kaže dopustiti imen da ja odlučim šta ću s tim. Nemojte njemu da, da odlučuje, nego mu reći da svaki URL koji ima tu taj filter ne može u indeks no URL Ne idi tamo i snimim. Znači sad neću snimiti jer nemam na stranici zbunču Google. U ovom slučaju znači e, snimim i Google neće više posjećivati taj parametar. Ako čak imate link na njega i do follow je bilo šta, Google neće ići tamo. Vi ste njemu to zabranili, on to poštoji. Iz kojeg razloga to njega ne interese. Može biti da tako izeznete sebe ukoliko, recimo, blat, b, ban, banujete parametar kategorije. Tu morate jako biti oprezni. E, dakle, ovo je sasvim jasno što su ove asortiranje i ono A do Z, Z do A, onda se upali filter. Hajmo i to pokazati. Evo, vratit ćemo se ovdje. Otvori. A divno, mogu pit vadiju. Sad smo otišli predaleko. E, ovdje sad idemo e, sortira, vidiš po cijeni, sad obrnijemo ovo sortiranje. Hoću od najskuplje ka najnižoj. I vidite, gore se pojavio parametar, produkt, list, dir, ovo je parametar. Za filtriranje, znači uzmem njega, ubacim ga ovdje, kaže mijenja i sortira. To je bilo sortiranje. Specifikacija je tipa boja. Ako biraš boju, imaš, prodaješ košulje, imaš crvene, bijele, plave, žute. To je specifikacija. Prevod znamo svi šta je, paginacija znamo šta je svi. I ako nije nešto od ovog, onda ader. Može biti neki ludi filtera da vi imate koji ne pašu u ovo i odlučite šta ćete sa njima. Znači sa sve, svim parametrima koji su filteri idu na no URL, nema potrebe da ide tamo, svi parametri koji su kategorija, every URL. Znači kažemo jasno, nemoj ti odlučivati, ako nam nažalost stranca uh, otvara to sa parametrom kategorija, Uvjerite se da ima ovdje every URL za kategorije, pod kategorije, zašto već koristite parametre. Ja još jednom da da se ovo čudo vam otvorilo. Nije da ja promijenim, možda vam izvještaj nešto, ja ne znam šta se dešava. Moram paliti ovako. Samo da probam otvoriti Google Search konzolu. Neće meni da otvori u drugom prozoru, N neću nikad razumjeti zašto. Stvarno me sad ovo... Muči, cakani, što nećete se otvori kvarim i doživljaj. Dobro, nadoknat ćemo sutra ono što danas se ne vidi. Šta ćeš? I imamo web tools sljedeći. Ne znam šta bi vam rekao za ovo. Znači, možete experience provjeriti na desktopu ili na mobilu, ali to je vezano za oglašavanje i on će vam reći da li imate neke oglase koji nisu prilagođeni, znači koji vam usporavaju učitavanje, koje korisniku blokiraju da vide sadržaj, koji se nalaze u above the foldu i tako dalje. Evo ja ću dodati ovo not reviewed jer ja nemam oglasa. Ovdje imate linkove na structure, onaj data testing tool možete e-mail testirati da vidite ovdje i vaši resursi, lokalni Google centar, ako prvo imate Google Shopping, Merchant centar, Paid Speed tool, kako imati pretragu unutar vaše strance da koristite Google algoritam, link na Analytics, reklame i akademiju i nazad u konzolu. To je taj dio i sada imamo linkove. Opasna, teška tema i tako dalje. E, šta ovdje, šta nama ovo govori? Imamo, dakle, podjelu na eksterne linkove i interne linkove. U internim linkovima smo do sad mnogo pričali i vi ste mene pitali da li ima način da vidimo koliko koja stranca je linkovana unutar naše strance. Ima, to zove Google Search konzola, stoji ispred vas i vidim da je neka budalaština kod mene najčešće linkovanja, to je kategorija. Ovdje bi uvijek trebalo na vrhu da stoji homepage. Interno bi najviše trebalo da ima linkova homepage. I onda ovi ostali kao što su e, kategorije, pa onda podkategorije, tako dalje. E, ne bi trebao proizvod da ima više linkova e, od kategorije, zato što je kategorija u meniju, a proizvod nije, sasvim logično. Možete pogledati kompletan izvještaj i možete i ovo eksportirati, pa onda gledati zašto je to i zašto neki od imaju samo nekoliko linkova, evo ovaj samo jedan link. Ako vam je stalo da taj članak bude bolje, treba imati više internih linkova. Možemo te interne linkove e, sebi nekako prikazati. Možemo, to ćemo raditi na Medioru, e, da se to vizualno prikaže možda vam sutra pokažem jedan alat, ali ne postoji tool koji će vam pokazati interne i eksterne linkove odjednom. Zašto je to bitno? Vidite, ovaj ovdje članak ima 18 eksternih linkova. Znači, on je toliko dobar da je 18 neki ljudi linkovali, ja nisam, nisam Boga nijedan link napravio. Znači, oni su pročitali članak i linkovali ga. I Ovaj bi trebao isto interno da ima puno linkova da bi gurnuo u bitnosti. I vidjeli smo da nam donosi mnogo saobraćaja. E to nema, nema tool na kojem možete vidjeti kako je interno sve izgleda i kako odakle dolazi eksterni linkovi. Ali ima jedan alat, zove se Gephi. Putem gephi možete ubaciti, dakle, jako komplikovano, neko ko se ne razumije u matematiku, vektore i pointere, bolje da ovo ne otvara. Znači, ovaj alat može da prikaže sve to. Možete importovati, dakle, podatke interne linkova, podatke eksterne linkova, čak i sa drugih izvora. Sad ću doći uskoro do toga, jer Google vam ovdje ne prikazuje stvarni iznos. Dakle, možete ubaciti interne linkove iz Google Search konzole, eksterne linkove, kombinujete ove ovdje eksterno linkove koji prikažu i linkove iz drugih alata. I on će vam na jednom ovom grafu nakon jedno 6, 7, 8 sati rendanja prikazati vizualno. Za interni prikaz ima boljih tulova sutra ću vam pokazati jedan amaterski tool koji to radi da vidite kako to izgleda, a mediorima ću pokazati profesionalni alat koji se zove Screaming Frog, E, i njega isto nemojte koristiti ako ne znate šta radite. Ovaj drugi koji sutra pokazat, njega možete koristiti malo da se igrate, da vidite i to. Pokazat ćemo. Nadam se da ćemo stići sutra. E, znači ovo su interni linkovi, znači koja stranca linkuje na koju. Ovo su eksterni linkovi, samo ovaj broj govori 18 drugih web stranica linkuje baš na ovaj URL. A ovo vam znači 179 landing page-eva unutar naše strance je na ovaj URL. Kad otvorimo ova eksterne linkove, vidimo i koliko stranica. Znači nije samo bitno uh, koliko linkova, ne koliko stranica. Vidimo da ovu strancu linkuju dvije strance, ali na devet mjesta. Ovaj link, ovaj URL linkuje četiri rašti stranica na devet mjesta. Znači svak po dva linka. Jel? I E, tako možete ustanoviti nešto što se zove domain popularity, znači koliko rasti domena linka na vas. To tom ćemo, ćemo raditi kad budemo radili linkove i koliko e, imamo apsolutnih linkova unutar toga što nije toliko bitan podatak, koliko je bitan podatak koliko rasti domena nas linka. E, ovaj spisak ovdje je spisak Znači mogu otvoriti evo ovdje i vidim da ove dvije strance e, linkuju na ovaj članak. Da vidimo kako izgleda ova stranca, možemo li to otvoriti. Jel ovdje se klikne jest. Evo, bez veze je neko napravio ovo i mene linkovao zašto je to uradio, veze je nema. Niti bi ja sad tražio gdje je taj link. I da vidimo ovdje, ovo vjerojatno isto, Maja. To su neki spam linkovi koje bi ja trebao u suštini ukloniti. E, o tom ćemo isto kad budemo radili linkove. Da vidimo ima li neki normalan link ovdje. Blog Baris tur Staff Šta je ovo? Opet neko smeće. Znači, uglavnom su ovdje smeće linkovi. Možete proći vidjeti da nema ja, skoro ne ja normalan link. Što znači da ja ne radim onaj, linkove i ne radim to za ovakve strance. Nema ja potrebe afilijet stranca će sama isplivati. I dole vidimo koje strance na nas linkaju. Možemo vidjeti koje su ovo domene i ako su sumnjivog karaktera, kasnije ćemo i to pokazati, možemo ih prijaviti da ne želimo Google da nam broji te linkove jer se nama ne sviđaju. I što je jako bitno je anchor tekst, znači s kojim tekstom nas linkaju. Znači većina ljudi linka more www.geektik.com, znači čitav taj linka. E, najčešće e, linkovano je u nas na domaćem području ono kad kaže klikni ovdje. Pa klikni ovdje stavi link, znači klikni ovdje Anchor tekst, a tamo gdje ide domena to je URL. Ovdje gledamo Anchor tekstove najčešće koje koriste e, ti koji nas linkuju. I tu, je, tu bi dobro bilo da imamo mnogo brenda i mnogo, znači, m, ako se zovemo Geek da ima puno linkova sa Geek -tik, da ima puno linkova sa Click Here i da ima puno linkova sa www.geektick.com, znači URL da linka. To bi bilo prirodno. Ukoliko imate, tipa, imate strancu o biciklima i najčešći tekst sa kojima vas linkuje kupi biciklo ili, ili biciklo online kupiti, to je indikator da ste pravili linkove i da to zato možete biti kažnjeni. Znači, to treba biti prirodno i ovo vam je pregled da vidite kakvo je stanje. Međutim, kao što rekao, Google prešuti dosta ti stvari. Sad ću ja otvoriti na ovom vamu Moram samo ugasiti ovo što se otvara. Dakle, nije se otvorilo i dalje. Pogledat ćemo sutra da otvorimo. Znači, Sem da vidimo zapravo Sam Rašk šta nam kaže za te naše backlinkove. Znači, meni je internet onaj, zablokira. <laughs> ja ne znam šta se dešava, da vidim onaj, da nema neki resurs da smeta. Nema. Ja stvarno ne znam šta se dešava. Možda je i kompjuteru prevruće. Jednostavno neće da otvori. Dobro, opet sutra ćemo to odraditi. Bože moje, znači unutar Semraša odete na ovaj backlink audit i vidjet ćete da domena gig.com ima više eksternih linkova nek što ovdje piše i da anchor tekstovi uopšte nisu ovakvi i kad sve se sabere. A Semraš nije najbolji backlink tool, on je dobar backlink tool, ali nije najbolji tako da možemo vidjeti da nam Google dosta prešuti. Dakle, ono što nas ovdje interesuje su interni linkovi gdje Google nam kaže kako izgleda stanje kad njihov Google bot prođe. Možda je to sasvim drugačije kako smo mi to polinkali, ali tako je kad njihov Google bot prođe. Tako ako se ne poklapa ono što ste htjeli dobiti sa onim što jeste, morate vidjeti gdje pravite probleme Google botu. Dobro, to je oko linkova i možete eksportovati eksterne linkove pa i provjeriti isto u tabeli. I imamo još samo settings opcije. Tu nema plaho šta da se radi. Možemo samo remuvat property, tipa prestali smo saradnju s klijentom. On neće da nas skine, nama na da obavijest koju primamo, idemo na remove property i čao. Tako ja većinu starih klijenata sam izbacim jer ne želim da primam njihove erore. Jer kad se dešavaju ovi veliki erori, vi dobijete email, obavijest i onda morate reagovati. A ako dobijem previše njih, ne znam šta mi je bitno, a šta mi nije bitno. Dođe smo i mi do pitanja. E, da vidimo, primijetio sam da je na GeekTik.com struktura ide GeekTik kategoriji gadgets, ali su, pako, ali su pages ovako, na primjer. Ja Možeš da pojesti zašto je takva struktura, pa zato što sam bio glup. <laughs> Zezam se. Mi, e, to je bio projekat, namjerno sam uzeo, zato to je bio projekat na kojima je ekipa mlada u jednom co-working space-u vježbala na tom projektu i oni su radili na tome i e, tu se dosta stvari napravilo pozitivnog, ali mnogo se i griješilo. Znači, to je testni projekat jer kakve fajde je da otvorim search konzolu koja je sve savršeno i samo govorim e ovdje bi moglo biti, ovdje kad bude, onda i, i sad sam imao 40-30% slučajeva gdje sam morao vam reći da tu nešto bude, a nema. Najradije bi uzeo neki sajt koji je komplet razvaljen pa da prikaže erore. Zato nema nikakve logike što je na Geektiku to tako uh, i uh, to bi trebalo popraviti, ali nema se vremena, niti je to meni interesantno. Ako ćeš kasnije obrađivati, preskoči pitanje. Na guma glavu čuva, krerao Google Search konzolu. Da li će biti objašnjenje kako se Google Search konzola prebacuje na HTTPS? Ona se ne prebacuje, Google Search konzola, nek svaku verziju od one četiri. Znači, HTTP, WWW verzija, to je jedna Search konzola. HTTP bez WWW je druga Search konzola. HTTPS sa WWW je treća konzola, HTTPS bez WWW je četvrta konzola. To su četiri. No, znači staviš četiri propertija ili ono ideš lijevo, ono klimaš čitavu domenu, pa moraš DNS servere riješiti, onda imaš sve te četiri u jednoj konzoli. Što bi preporučio, ali ne pada mi napome da objašnjavam ovdje šta su DNS serveri i kako te A tekst i A, A property popunjavati na DNS serveru jer niko hama, nema isti DNS server i ne bi da spetljam u to. Zato sam vam izabrao onu desnu varijantu. Lijeva je puno bolja, ali vi nemate mogućnost znanje da obratite se hostingu sa tim šta vi želite jer ne razumijete uopšte šta je to. Onaj ko zna šta je DNS, ne ganja DNS i onda će biti sve u jednom. Dobro. Osim 301 redirekcije i nove Google srškog zadatka treba još nešto. ne treba. Ako smo uklonili neki članak sad putem konzole, da li to znači da smo sačuvali link juice ako više nije indeksiran? Ne. Link juice i dalje teče. I ne znači da neće ga opet indeksirati. Ako ne staviš no index, on će ga opet indeksirati. Kako reagira Google na one-site loader animacije kad, ju, kad jučer, nažalost, user User, ovo, ovo mi bode oči. User, nažalost, mora da sačeka da se čitav sajt učita u, u pozadnje e, To nije One Site Loader animacija, to je upravo PAV, znači e, e, aplikacija Javascript, vjerovatno neki koji se prvo u, učitava, pa onda e, PVA znači koji se učitava i on se jednom učita. Vidjeli ste onaj shop malo prije što sam otvorio. On jako je brz kad se jednom učita, ali to je zato što je na početku sve laudirao pa radi. To je PVA klasični. Dakle, Google ne reagira nikako dobro na to ukoliko nisi master seo pa znaš šta radiš. Website je bio offline dva mjeseca. Naše copyright teksto mnogo drugih web stranica je koristilo, tako Sada kada se traži određeni pojam, vidimo da su te web stranice zahvaljujući našim tekstom ispred nas, tako je. Da li se može šta uraditi preko Google Search Console ili moramo čekati Google bot? Da li sada Google može skontat koji je stvarni autor tekst? Ne može ti, nećeš više nikad biti pravi autor teksta, nažalost. Ne možeš vratiti, osim ako oni ne izginu, pa e, ostanu oni bez tih stranica, pa ćete vi biti. Ali ne, ne možeš to više vratiti. Da li ima razlike između postavljanja na ovaj indeks u head i sklanjanja stranice preko konzole? Ima, upravo sam rekao, ako skloniš iz konzole, kad Google bot navrat sljedeći put i nije stavio novi indeks, on će ga opet indeksirati. Kad staviš novi indeks, on ga sigurno neće indeksirati. Samo nemoj, pa znaš šta je interesantno? Ako stavljaš no follow link na no indeks, ti njemu braniš da ode da vidi da je no indeks. Znači prije nego što staviš no follow na neki no indeks kao što je recimo filter, prvo stavi no index pa da Google bot ode tamo i kad skoča da no indeks, onda staviš no follow na in, no index. Samo u slučaju filtera. Znači to morate paziti. Morate omogućiti Google da pročita sadržaj da vidi piše index, no indeks. Ako mu ne dozvolite da ide tamo, recimo zabranite sa robots on neće ni znati. Ili zabranite sa no follow linkom što je češći slučaj nego robots txt -om. Kako da nagovijestimo Google-u da nemamo duplicate content, dvije iste slike? Slika proizvoda, prije što uđeš u slika, ne razumijem pitanje. Kako može biti dvije iste slike, a da nije duplicate content? Koja je vrijednost CTR-a OK? 100%. To je najbolja CTR vrijednost koju možeš izganjati. To je Zavisi od pozicije, pričao smo na drugom času ili trećem, da od pozicije zavisi. Zavisi na kojoj poziciji i kako inače ponašanje. Neke prve pozicije nose 90% CTR-a kao brand traffic, neke pozicije ne nose ni 5%, ne, ne 5%, pretjerano, ali jako malo, 20-30%, mislim na prvu poziciju. Za drugu se razlikuje treću, sve zavisno od keyworda, ne može to znati. Dobar CTR je onaj koji raste, koji non stop raste i sve što on raste, tebi će rast pozicija, budi 100.000% uvjeren. Možeš li pojasniti kako 100 kroz 100 page speed može biti gori od 80 kroz 100? Ne mogu. Ukoliko koristim interaktivne tablice i lijepim ih na website, interaktivne tablice statisti lijepi lijepim na website, dobro, da li Google vidi da je to tablica ili treba koristiti HTML kodove? kolega, samo napiši u čemu su urađene interaktivne tablice ili statistike. Da li je to Flash, je li to neki iframe, je li to WebGL, jel to... Što, kako ti to animiraš? Je li Unity? Šta je? Pa ću te reći, vidi to u Google. Kako se obilježava stranca za cijeli svijet? Onda ništa ne staviš. Ništa, samo ne odrediš zemlju i to je to. Može li se pogledat više od Pregled više hiljada stranica linkova rezultata općentu u search konzoli. Ja nisam vidio problem s tim. Ne, pazi, pitaš pogrešnog, <gledaj> pitaj nekoga ako stavno radi s malim sajtom. Razumiješ, ja imam search konzolu sa tipa 17 miliona proizvoda, drugi je 3 miliona URL-ova i tako. Ja to ne mogu odgovoriti. U mene je sve otključano što se ikad može otključati u search konzoli za te klijente na ovim manjim sajtovima, ne znam, znači meni, ja nisam rično doživio limit, a može biti da postoji neki limit za male sajtove, nemam pojma. Mislim da nema, ja ga do sad nisam sreo. A nisam najbolji da pričam o najmanjim strancama. Rekao si da homepage treba imati najviše internih linkova, zar to ne znači da će HP imati najviše link juusa. Jest, to znači i pošto iz HP-a prosljeđujemo link džus, i zato što eksterni link juice ide uglavnom na HP, onda od i raspoređujemo. I normalno da on ima najviše link juice jer on mora raspoređivati. I opšte pitanje. Koliko je dobro koristi stack HTML builder budući da on stvara dosta redundantnog koda? Redundantnog koda. Da ja ne bih preporučio nešto što nisam sprobao da meni radi, tako da To što se klase isto zove na to, jel misliš to je apsolutno nebitno sa SEO stanovišta A vala ni za Google bot, to nije bitno Samo će ti reći da nije V3, V3C kompatibilno, ali bože moj ako je do klasa Nek to bude moja jedina greška u životu da mi, je, da mi se klase isto zovu Znači, mislim divo, divo klasa divova ista zato što skopirao tako. Kažeš viška HTML-a i CSS-a, mislim, počistiš. Ako znaš, počisti. Ako ne znaš, ja sam to predstavio za početnike, a ne za one koji znaju programirati. Oni koji znaju programirati neće nikad upali taj stek, zato što im ne treba u životu što oni znaju puno brži, bolji i ljepši put da to naprave. Ili makar su ubijeđeni da je tako, možda i nije realno tako, ali su oni ubjeđeni da jest. Tako da, ako si napredan korisnik, preskočiti stek HTML-a. Ako si početnik, koristi stek html i ne razbijaj sebi glavu tim citnicama. E, ja, koliko vidim, nema više pitanja.